Profesorice Markotić, dobar vam večer. Dobar večer. Evo, u Hrvatskoj se do sada cijepilo, ako se ne varam, gotovo 46.000 građana. Čuli smo sutra docijepljivanje. Vi ste među tima, dakle ona skupina koja je primila prva Pfizerovo cijepivo. Spominjali smo nuspojave, bile su blaže. Koliko ih je do sada i što mogu građani koji se trebaju sutra docijepiti očekivati od tog docijepljivanja? Hoće li te nuspojave biti možda teže? Pa evo sad negdje do vikenda je bilo 80-ak, nešto preko 80 nuspojava koje su uglavnom bile blaže. Jednu smo sad imali kod nas malo ozbiljniju, ali sve je prošlo u redu kod osobe koja ima teške alergije, pa je krenula sa jednom alergijskom reakcijom. Međutim, kako smo očekivali, sve je bilo spremno i sve je riješeno bez ikakvih problema. Ono što su istaknuli i sami proizvođači, negdje nakon druge doze malo češće su neke dodatne nuspojave u smislu eventualno pojave temperature, ponovo bolnosti u ruci, ali nigdje nikakvih iznimno opasnih ili ozbiljnih nuspojava nije zabilježeno, niti tijekom kliničke studije, a niti u zemljama koje su nešto ranije počele, kao što je Ujedinjeno Kraljevstvo ili veći broj pocijepili kao što je Izrael. Dakle, za sada na razini svih zemalja koje su počele cijepljenje nema podataka o ozbiljnim nuspojavama. Interes za cijepljenje čujemo iz dana u dan sve veći. Sve se više građana želi cijepiti. Do sada imamo Pfizerovo i Moderno cijepivo. Što je sa AstraZenecovim i što je, spominje se, i Johnson & Johnson cijepivo? Kada bi mogli očekivati, evo, očekujemo Oxfordsko cijepivo i veće doze, dakle, distribucije od samih proizvođača? Ukoliko dođe krajem siječnja, možemo li u veljači onda govoriti o nekom ozbiljnijem masovnijem cijepljenju? Pa nadamo se tome. Vrlo je izvjesno, evo sad, kompletna dokumentacija je predata Europskoj agenciji za lijekove. Oni to užurbano pregledavaju i očekuje se krajem mjeseca da bi bilo odobreno AstraZeneca cjepivo ako bude sve u redu. Ono što je dobro je da je Hrvatska naručila velike količine i da je vrlo izvjesno da ćemo dobiti značajne količine nakon odobrenja, a ohrabrije i najava koja je bila puno manje optimistična prije možda mjesec, dva dana za Johnsonovo cjepivo. Dakle, oni će izgleda ipak puno brže moći predati također dokumentaciju, tako da je vrlo vjerojatno da ćemo u proljeće već imati 4 proizvođača. Ono što ohrabruje da se grade i nove, Pfizer gradi jednu novu tvornicu u Njemačkoj, tako da će se i kapaciteti povećati i očekujemo da će sve više biti mogućnosti za dobivanje sve veće količine cjepiva. I dobro je naravno da raste interes. Nažalost, ova teška situacija koja je bila gotovo puna 2 mjeseca u većini evropskih zemalja, očito je ljude ponukala da na COVID gledaju puno drugačije. Puno drugačije, da. A ono što vidimo u Hrvatskoj je, dakle, te brojke. Već 5. tjedan zaredom su one bolje. Imamo manji broj nasreću i hospitaliziranih ljudi na respiratoru. Smanjuje se i broj umrli. Manji je pritisak na zdravstveni sustav. Što je sa samom kliničkom slikom oboljeli? Da li se ona mijenja? Nešto se čini da je i ta klinička slika blaža. Zadnjih možda 10 dana, 2 tjedna. Malo su i ovi apeli da se ljudi jave na vrijeme svojim liječnicima, izgleda urodili plodom, tako da nešto malo ranije ljudi dolaze, tako da im se može pomoći ranije. I manje ljudi završava na respiratorima, što je iznimno dobro. To je naravno rezultat ne toliko možda i same kliničke slike, nego toga što su manji brojevi pa su onda i manje onih koji će završiti sa teškom kliničkom slikom ili nažalost na respiratoru ili sa smrtnim ishodom. Tako da, evo, to sve skupa što imamo jako ohrabruje. Da, no bez obzira na to i dalje ne popuštaju mjere. Spominjala se ona dvotjedna incidencija. Postigli smo manje od 300 na 100 tisuća stanovnika. Međutim, to očito više nije onaj ključni kriterij. Što se čeka? Moramo biti vrlo oprezni. Dakle, zemlje u okruženju još uvijek također imaju velike brojeve. Ovo što se kod nas sad događa je jako dobro i ohrabrujuće. I sad smo opet gotovo među skupinom zemalja najboljih u Europi. Međutim, ono što je dodatno još zabrinjavajuće je da se širi taj novi mutirani virus, odnosno njegova varijanta.
Evo sad je čak i u Mađarskoj. Da, u Mađarskoj se pojavio taj novi soj. O kakvom soju se radi? Postoji li u stvari opasnost da dođe u Hrvatsku s obzirom na blizinu zemalja? A vidite, naravno da postoji. Ne možemo isključiti ni da već nije tu. Na sreću to brojke ne pokazuje. Za sad nema podataka o širenju. Ono što je iznimno važno je da se cijela Evropa sad sprema za intenzivnu analizu velikog broja uzoraka, takozvanu molekularnu epidemiologiju, gdje će se sekvencirati veći broj uzoraka, barem 10% onih pozitivnih, da bismo mogli pratiti situaciju i na vrijeme poduzeti aktivnosti ako vidimo da je negdje veći broj ljudi sa mutiranim virusom, odnosno veći broj brzo širenje zaraze. Da, vidimo zemlje u Evropskoj uniji dosta i pooštrava te mjere, uvodi još restriktivnije nego što jesu, poput Italije, Njemačke, Francuske, Irske, Danske. Opet, s druge strane, imamo tu zemlje u okruženju, Srbija i Bosna i Hercegovina, kod kojih je situacija znatno bolja. Kako to tumačiti? Pa evo, krenut ću od Hrvatske. Mislim da se trudimo cijelo vrijeme pratiti situaciju i što racionalnije je moguće sukladno i našim uvjetima i mogućnostima i svemu kreirati te mjere na najbolji mogući način. Ono što je možda jedan od... Čini se kao paradoks da zemlje u okruženju također su i u prvom valu se držale jako dobro kao i Hrvatska. Ali možda znate i mi smo, sve te zemlje, uključujući nas, smo prošli dosta teških razdoblja povijesti, kao da ima nešto ono kad stisne, kad ljudi osjete da je opasnost, onda se na neki način počnu ponašati u skladu s tim bez puno filozofiranja. I mislim da u suštini je najvažnije da se ljudi počnu držati mjera na neki način i paziti da se virus ne raširi. Ali to će način na koji se virus širio, što je sve moglo utjecati na njegovo širenje, će sigurno biti predmetom istraživanja još godinama. Da, na stožeru raspravljate o ukidanju ili popuštanju tih mjera. Danas se pojavila informacija da će to biti sredina veljače, ako ne i početak ožujka. Možete li to potvrditi? Ma ne mogu. To su sve nagađanja. Ono što kontinuirano ponavljamo je da pratimo situaciju kako u Hrvatskoj, tako i okolnosti koje se događaju. Evo, recimo, nije isto to je ako smo imali potres ili nismo. Također situaciju u zemljama u okruženju. I sukladno tome, kao i u prvom valu, gdje smo na neki način postepeno i pravovremeno otpuštali, ako se sjećate, to je dosta bila dobra dinamika, nije dolazilo do novog skoka zaraženih. Pokušat ćemo... Možemo li sada očekivati to parcijalno popuštanje mjera? Evo vidimo, Istarska županija traži da budu, imaju danas samo jedan slučaj. Hoće li tako se razmatrati možda po županijama? I to je opcija za razgovor, međutim znate da i mobilnost donosi dodatno širenje virusa, tako da Istra se drži jako dobro, ali treba ju dalje sačuvati da bude dobra. Predstoji nam i Uskrs i turistička sezona i mislim da je za Hrvatsku jako važno da nađe pravilno popuštanje mjera da bismo mogli ući u proljeće i ljeto rasterećeni, a pri tome, naravno, ako uspijemo dobiti veću količinu cjepiva i pocijepiti ljude, to bi onda doista bio pravi način. Kratko za kraj, ono što je dobro u cijeloj ovoj priči, nema sezone gripe, barem tako za sad izgleda. To je odlično. Nemamo ni jedan slučaj u Hrvatskoj, ako se ne varam. Mi nemamo niti jedan slučaj, praktično sporadični slučajevi su u cijeloj Europi. Očito jedan virus vlada, ovaj odustao, ali to je više malo šala. Dakle, i veća procijepljenost protiv gripe je sigurno doprinjela tome, ali sve ove mjere koje su protiv koronavirusa definitivno djeluju i na gripu, što se vidjelo i na južnoj hemisferi tijekom njihove zime. Profesorice Markotić, hvala vam na razgovoru. Hvala vama.